se tiče samoga zakona, dakle, Ministarstvo pravosuđa i uprave pripremilo je prijedlog novog zakona o sprečavanju sukoba interesa koji je u skladu sa međunarodnim standardima i uvažava preporuke GRECA kao i preporuke iz izvješća o vladavini prava Europske komisije. Ono što bih želio naglasiti da je ovim izmjenama, ovim zakonskim prijedlogom, povjerenstvo za odlučivanje sukoba interesa se kao neovisno tijelo osnažuje kroz širenje njihove nadležnosti, kroz jačanje njihovih kapaciteta i unapređenje postupka koje ono provodi. Predstavničko tijelo u poslovnom odnosu s tvrtkom u većinskom vlasništvu jedinice, kao i poslovnom odnosu s tvrtkom drugog člana ili člana njegove obitelji. Što se tiče samoga postupka pred povjerenstvom, dakle, uvode se jasni zakonski rokovi za povjerenstvo, dakle, postupak pred samim povjerenstvom će biti brže i učinkovitije. Prema novom zakonu postupak će obuhvatiti dva koraka, dakle, to je pokretanje postupka i donošenje odluke o postojanju, odnosno nepostojanju sukoba interesa. U slučaju nevinosti, time ne samo da uvažavamo ustavno, ne uvažavamo preporuku GRECA, već i temeljno ustavno načelo, to je načelo razmjernosti. Kada govorimo o sankcijama, dakle, sankcije će se moći izreći za povredu zakona koji se odnosi na, primjerice, zabranu djelovanja obveznika iz članka 7 važećega zakona, na deklariranje sukoba interesa i nesudjelovanje u odlučivanju, na obvezu podnošenja imovinskih kartica imovine. Uvodi se novi preventivni mehanizam sprečavanja sukoba interesa na dva načina. Dakle, prvi je da je obveznik dužan